svjesno išao u takvu politiku i takva obećanja prije nekoliko mjeseci, znajući da će mu faliti 1,5 milijardi eura. I znajući da će, dakle, to je laganje. To je neodgovorno ponašanje. Zna se da Europska unija ima, da se vraća taj takozvani europski semestar, da se postrožava, odnosno postrožuje, vraća na staro procedura prekomjernog deficita, ukupnog duga, to se sve znalo. Dobro, imali smo... Ali pred izbore treba se dopast ljudima, tuži para. A kasnije vidi kako ćeš. Doćeš na vlast, pa ćeš već nekako. To je staro, loše hrvatsko ponašanje. Imali smo prije ovih nekoliko tjedana.